Poštovani gledatelji, dobar večer u emisiji 1 na 1. Koronavirus još uvijek je jedna od najaktualnijih tema. Teško da uopće u vijestima možete pogledati nešto drugo što se ne tiče koronavirusa ili nekog dijela našeg života na koji pandemija koronavirusa nije utjecala. Večeras o svim najnovim informacijama, ali o brojnim drugim temama razgovaram sa ravnateljem Opće bolnice Dubrovnik, gospodinom Marijom Bekićem. Dobar večer. Dobar večer, pozdravljam vas i vaše gledatelje. Gledamo vas svaki dan na konferencijama za medije, imate, sigurno sam, stotine poziva tijekom dana. Jeste li umorni, kako se osjećate? Pa čujte, to je poziv s jedne strane, a s druge strane mjesto ravnatelja je takvo da morate biti 24 sata na dispoziciji od pacijenata do svih ostalih, uključujući ministra. Pa čak i mediji, mislim sam da ćete reći mediji. Mediji se podrazumijevaju. Jedni se zapravo od rijetkih koji uzvrate pozive odmah, kad god zovemo. Kad uspije. Kako je stanje sada sa zaraženima i hospitaliziranima? Broj koji mi znamo je 43 da su zaražene, da ih je, ako se ne varam, 13 hospitalizirano. Je li se što promijenilo? Promijenilo su to da je tijekom predvečerja jedan pacijent hospitaliziran. Dakle, u ovom trenutku na našem zaraznom odjelu Opće bolnice Dubrovnik se nalazi 12 pacijenata koji su pozitivni na COVID-19 virus, a još imamo dvoje pacijenata koji su u jedinici intenzivnog liječenja, također koji imaju prethodnih dana pozitivnu dijagnozu COVID-19 virusa, tako da možemo reći da se u ovom trenutku u našoj bolnici nalazi 14 dijagnosticiranih pacijenata i nekoliko pacijenata također izoliranih na susjednom odjelu za koje čekamo dijagnostiku. Završni testovi bi trebali sutra oko podne doći. I kako je njihovo generalno stanje? Mislim, za ljude koje kažete da su na intenzivnoj, karakteristika COVID-a je da se ti ljudi mogu da pod navodnike potopiti u trenutku, kao što smo imali situaciju i s ovima koji su intenzivno i u Splitu, troje pacijenata. Dakle, u ovom trenutku možemo reći da su pacijenti stabilni, ali to se već može promijeniti kroz nekoliko trenutaka. A kako je bilo osoblju prihvatiti sve te nove mjere, dakle postupanja naravno sa zaraženim osobama, koliko je bilo teško sve to pohvatati? Pa vidite ovako, mi smo dakle prije prateći tu cijelu situaciju, moramo znati da su mjesec dana prije pojave COVID-19 u Hrvatskoj, u Europi, da smo bili bombardirani tim vijestima, da su ljudi to pratili, liječnici, naši infektolozi, epidemiolozi koji se time bave kao užom strukom su pratili to, imali smo sastanke u ministarstvu, imali smo sastanke u županiji, organizirali smo se, kupila se zaista jedna velika količina maski, opreme, odjela, međutim to se za ono što smo mislili da je dovoljno, još uvijek je to dovoljno, u nekoj spektakularnoj situaciji može vrlo lako i potrošiti. Dakle, s jedne strane stvorili smo određenu količinu antibiotika, pogotovo rezervnih lijekova, također za anesteziju. Dakle, ono što je bilo u okvirima našim, mi smo napravili, dakle, nismo ništa prepustili slučaju. Osoblje se također reduciralo. Ponavljali smo tjednima koji su to odjeli, za koje se očekuje da će biti prvi u kontaktu radi svoje specifičnosti sa COVID-19 pacijentima, oblačenje i primjenu zaštitnih mjera. Napravio se plan evakuacije objekta D u objekt A pri pojavi prvog pozitivnog pacijenta sa COVID-19. Dakle, nismo gubili vrijeme. Koliko bi se pacijenata u tom slučaju moralo evakuirati? Dakle, koliko je pacijenata sada u bolnici? Mi smo već evakuirani. Jutro se bilo 98 pacijenata. 98 pacijenata jutro se bilo u bolnici, hospitalizirani zajedno sa ovih, jutro se je to bilo 13, sada je 14 pacijenata koji su imali pozitivan COVID. Dakle, čujte, mi smo zaista morali otpustiti sve pacijente koji nisu morali se u tom trenutku boraviti u bolnici. Dakle, niko nije otpušten kojem mjesto nije bilo u bolnici radi liječenja. Moram reći da određen dio pacijenata došao iz KB Klinički bolnički centar u Zagrebu, u Splitu. Dakle, ni oni su se premještali, imali su situaciju pražnjenja Dubrave, pojave COVID-19 na KBC u Zagrebu, na Rebru. Imali ste situaciju u Splitu da se formirala Križine kao respiracijski centar. Dakle, i druge su se ustanove također preformirale. Tako da možemo reći da smo radili kadrovsku, odnosno strukturnu i prostornu promjenu. Tako da nije bilo neke panike. Najprije smo izmjestili sukladno našim planovima odjel za intenzivno liječenje u čisti dio i koronarnu jedinicu,
Sa svim uvjetima, naravno, koji moraju biti zadovoljeni. Čujte, to je manji broj sad mjesta, apsolutno. Međutim, osoblje taka je preporuka i tako moramo. Osoblje je također podijeljeno gdje se moglo u tri skupine. Oni su se rotirali na način da smo, sukladno smjernicama stožera civilnog, nacionalnog, ljudi su se, gdje su postojali uvjeti, napravili smo rotacije na 14 dana. Neki su ljudi... Dakle, 14 dana rade, 14 dana ne. Tako to ono vrijeme do pojave simptoma ili u nekakvom slučaju. Dosta ljudi je testirano, neki nisu testirani jer još ni znanost nije načito sa tim. Ako je neko bez simptoma, hoće biti pozitivan, negativan da, na test. Da, Svjetska zdravstvena organizacija kaže ako su blagi simptomi, male vjerojatno da će prenijeti bolest. Pa znam, ali znate, ima nešto 20 do 30% da će asimptomatskih ipak biti kliconoše. Znači, ne može se to baš tako prepustiti slučaju. Evo, tako znači, da smo... Znači, rekli ste, veći dio je testiran. Mi smo sve znači, to ispregrađivali, tako funkcioniramo već 10 dana. Ništa se posebno ne događa s te strane. Formirali smo i trijažne punktove na ulazu u bolnicu, u hitni prijem dolaze ljudi. Jesu li oni već, narančasti šator, je li onaj drugi objekt također u funkciji? Narančasti šator je otraga, govorim o ovom prednjem objektu, kafića do pojave COVID-a. Dakle, drugi stavljar šator, nama nije bilo potrebe da stavimo šator ispred bolnice. Postojeći smo izostavili iz razloga što smo imali još pogodniji objekt koji je zaista i prozračan. I prostran ima prostora i lijepe uvjete, to vidite svako jutro. I dođe dosta ljudi tijekom dana tamo, koliko to je ključno mjesto, to je ključno trijažno mjesto. Sada čujte, neka bude 7, u početku je bilo 7, sada ima 20 ljudi i mlađe kolege procjenjuju dakle, na temelju epidemioloških podataka, na temelju kliničke slike, na temelju nekakvih osnovnih dijagnostičkih parametara koje imaju tamo dostupne, da li je pacijent po njima COVID priča ili nešto drugo, ukoliko je COVID epidemiološki, on se šalje direktno na stražni ulaz, gdje se nalazi sada narančasti šator, odnosno zarazni odjel za zarazne bolesti. Tamo su kolege liječnici. Kako bi se izolirali od svih, hoćete? Jer ljudi prije dolaska u taj objekt, koji je privremeni objekt, naravno sad za trenažu, samo, ili se moraju najaviti prije? Najbolje da se najave, dakle imam određeni protokol da se oni najave i svom obiteljskom liječniku ili da odu u trijažni objekt na Batali, koji će tu još biti sutra do premještaja u studentski dom i poslije toga oni bivaju upućeni, ali isto tako nije vraćen koji je direktno došao. Jedan liječnik i jedna medicinska sestra su također zaraženi. Spominjali ste danas na konferenciji za medije da pretpostavljate da se sestra zarazila u Konavlima, dakle još tako uvijek je taj neki krug kontakata. Kako je mogućnost, odnosno kolika je mogućnost da je u međuvremenu zarazila i druge medicinske sestre ili medicinske sestre? Čujte, mi smo apsolutno kontaktirali epidemiološku službu, oni su ispitali sve kontakte. Oni liječnici i sestre koji su preporučeni prema epidemiologu su isključeni. Tako da večeras imamo 11 medicinskih sestara i 11 liječnika večeras. Znači 11 liječnika koji su u samoizolaciji, neki su od njih testirani, neki će biti testirani. Dobrog je općeg stanja pacijentica i medicinska sestra i kolega liječnik. Tako da, evo, ne bi znači mjere predostrožnosti kažete, su napravljene. Neki će biti testirani. Bi li bilo bolje odmah ih testirati sve kako biste imali tu radnu snagu? Danas smo testirali sve koje smo našli na radnom mjestu i neki su pozvani, međutim, velim, nema garancije 100% da oni koji će biti testirani neće razviti neku kliničku sliku. To je to bi bilo super, onda ja poredamo ljude od tih 200 i u dva dana ih sve istestiram. Danas smo ih istestirali. Danas smo najveći broj ljudi testirali, negdje mislim da mi je kolega Đuričić rekao 73 čovjeka i mislim, djelatnika i još pacijente. Dakle, dosta smo toga napravili. I sve to sutra također planiramo to nastaviti naše djelovanje. Ali imam uvijek ovu tri točke. Zanima me jedan vaš komentar. Dakle, niste stručnjak naravno u području epidemiologije, ali evo ovaj italijanski scenarij nekako nas sve plaši. Koliko smo mi spremni za takvu navalu velikog broja pacijenata na opću bolnicu Dubrovnik? Ovako, dakle, naša uvijek kad piše ministarstvo onda se pozna koliko je osiguranika, to je negdje smo 115-120 tisuća osiguranika, još nešto stanovništva koji iz ovog ili onog razloga
nisu na tom popisu. Dakle, Italija je zemlja od 60 milijuna stanovnika. Hrvatska je od 4 milijuna stanovnika. Ja kao ravnatelj nisam ispitivao i niko nije ispitivao koliko ljudi tijekom godine umire od gripa. Vi znate da smo prošle godine imali ogroman broj pacijenata, da smo imali negdje oko 400 ljudi sa upalama pluća koji su bili hospitalizirani u općoj bolnici Dubrovnik. Prije točno godinu, 1-2 mjeseca je to bilo. Znači, trećina svih ljudi koji su dobili pacijenata bolesnih od gripe, i ja sam isto imao u blažem obliku, neko koji je imuno narušen, koji ima više godina, neku već prethodnu kroničnu bolest, jasno da ima veće i lošije mogućnosti ozdravljenja i teže ozdravi. Dakle, mi smo imali trećinu u našoj županiji. U bolnici smo imali dvoje, nažalost, ljudi koji su preminuli. U Zagrebu je bilo skoro 30. Pretpostavljam da je neko kod kuće umro. Nismo, dakle, to Nisu se trebali vidjeti evidentirali. Epidemiologe koji se time bave stručno, koliko je tu ljudi bilo i koliko je takvih ljudi bilo ove godine. Ja znam da ih je bilo i kod nas u bolnici. Prema tome, na 60 milijuna stanovnika, jasno da je došlo do jedne masovne pandemije, pogotovo u domu za umirovljenike, da su tu ljudi zaista shodno svom objektivnim preduvjetima, nažalost, u velikom broju bili izloženi COVID-u i da su ljudi umrli u velikom broju. To se poslije toga repriziralo u Španjolskoj. I to je onaj, dakle, situacija... Strašne su brojke, sada se nešto ljudi svaki dan. Ljudi, brojke su strahovite, međutim, to je ono zaista čime nas bombardira sa pravom. Naš nacionalni stožer za borbu protiv COVID-19 i naš stožer županijski. I mi svi kao zdravstveni djelatnici pozivamo, ja ću isto večeras koristiti priliku, da postoji razlog zaista zašto se te mjere primjenjuju, jer bi nam bilo nezgodno da nam je sada odjednom kroz jedan vikend recimo došlo 20 ljudi koji su prethodno već imunosuprimirani, da ih se stavlja na respirator. Ako imam već određeni broj zdravstvenih djelatnika, pa i anestezijologa koji su u samoizolaciji, jasno da to sustav ne bi mogao podnijeti, ni čak angažman privatnih liječnika koji se zaista iz oba dvije privatne ustanove velikodišno ponudili, ne bi mogli takav jedan pritisak podnijeti i upravo zato se provode ove mjere koje se provode. Ako već ne možemo izbjeći COVID-19 infekciju, da se ona širi kontrolirano. Evo, ja mislim da je naša, malo će trajati duže, ali će biti manje, spriječiti u ovom trenutku, možemo reći da ne vidimo talijanski scenar, da je on uvijek moguć, međutim da nema takvih naznaka, ali uvijek može se to promijeniti, ali ne vidim večeras to zaista i danas ne možemo reći ovih 15 dana da je to izgledno. I onda u toj priči dolazi ovaj broj respiratora, da li smo mi spremni? Mi jesmo spremni, obzirom naš broj liječnika na naše smještajne jedinice. Evo, imamo sada 11 respiratora, jučer je pušten u pogon taj još jedan. Imamo... Po čemu je taj jedan isti drugačiji? Nema, nije ni po čemu. Jedino što je za novijeg datuma, oni su isti ili slični, nema tu neki razlika što glede pacijenta. On je naručen sukladno našim planovima prije COVID-19 infekcije, dakle nije povezan direktno. Proizvođač ga je uredno isporučio. Pretpostavljam da će ova isporuka ovih preostala 400 takva biti To su isto. Oni od grada ili? To su ovako, mi smo, dakle, ovo su decentralizirana, ovaj što je jučer stigao, su decentralizirana sredstva koje Opća bolnica Dubrovnik dobija svake godine od županije za obnavljanje opreme, troškove nekih projekata i tako dalje. A od grada su ista takva 4 naručena. Tako, radi s ozbiljnom dobavljaču, provjereno, to je jedna renomirana firma, sad da ih ne reklamiram, koja je recimo 90% hrvatskih svih bolnica, zdravstvenih ustanova koristi njihove. To je nekakav standard. Tako da naši zaista sugrađani mogu biti mirni što se tiče kvalitete i brojnosti opreme. Shodno tome imamo još i zapovijed, odnosno naputak nacionalnog stožera za COVID-19, koji je rekao da postoje respiratorni regionalni centri, u našem slučaju Dubrovnik, Split, Zadar, Šibenik, Knin, su to Križine.
Postoje li djeca u našoj županiji koja moraju biti na respiratoru stalno? Znamo da ima djeca s poteškoćama u razvoju. Jer su tu uračunati ovi respiratori ili su to neki drugi? Evo, to mi zaista nije poznato. Imamo, znači, povremenu potrebu, ali ta djeca imaju u drugim uvjetima, znači, po drugom kriteriju dobijaju. Mogućnost esprava. Znači, ovo su za akutne pacijente respiratori koji nemaju veze sa tom djecom. Spominjali ste gripu. Zavod za javno zdravstvo objavio informaciju 22. ožujka, skoro 60.000 oboljelih od gripe, a upravo mi smo prva županija po broju oboljelih, do sad umrlo 14 osoba u cijeloj Hrvatskoj. Opet, kažem. Znaš, to, mislim, malo taj podatak, ali vidjeti. Da, evo da smo prvi po tom broju. Znači i ove godine. I ove godine, dakle, očito ne ide to kako bismo naravno htjeli da bude što manje, da se gripa pojavira nešto i kasnije. E sad, ima li hospitaliziranih zbog gripe kod ima, nas? Naravno da ima. Oni idu isto po ovome protokolu trijažnom. Pacijenti se testiraju i takvi pacijenti koji su negativni na COVID-a imaju znak respiratornog infekta, idu na odjel za pulmologiju. Dobro, tri osobe su, koliko za sad znamo, odvezene u Split. Tako je. Spominjali ste dosta križine. Što je to posebno drugačije da ima Split, a da nemamo mi? Oni imaju veći broj ljudi, veći broj respiratora, veći su centar. Znači su grad i centar su regije. I sigurniji su pacijenti, znači tako, budući da su pa tamo. Sigurnost je relativna. Izrazio bi se da su naši anestezijolozi jednako kvalitetni i liječnici opće bolnice Dubrovnika ovi u Splitu. Pitam vas jer danas se spominjalo, također je ministar govorio o toj temi, prijevoza pacijenata sa krajnjeg juga, da naravno nije najbolje da se prevoze u automobilima. Tako je, mi smo već poduzeli određene mjere. Naš stožer je uputio županijski takav upit prije 4-5 dana resornom ministarstvu i nacionalnom stožeru. Dubrovnik je uvijek daleko i to je 3 sata brze jedne vožnje. Kad imate pacijenta na inkubatoru, kad imate liječnika anestezijologa koji je također odjeven u zaštitno odijelo, zaštitnu opremu, gdje je i tehničar u zaštitnoj opremi, gdje je prilično velika brzina, a nije sve autoput, to dobro znate, nažalost, onda se ljudi u najmanju ruku loše osjećaju u takvoj jednoj situaciji, takvim uvjetima, zaista pojedini su velikim, ne samo psihičkim, već ovaj put i fizičkim opterećenjem. I imali smo situaciju, i Šibenik je imao, i mi smo imali, da su osobe iz pratnje došao u gorem stanju, možemo reći od pacijenta, ali evo, ne baš najboljem, tako da su određene mjere liječke morale se poduzeti. Mi imamo jednu liječicu samoizolaciju također, međutim, situacija je takva da bi helikopter zapravo bio najbolji. Kontaktirao me i neki dan general Zdilar isto na tu temu. Znači razmišlja se o tome. Ja sam isto sugerirao da MORH nabavi takav jedan takozvani balon u kojem bi bio zaštićen pacijent i gdje bi se mogao pacijent transportirati prema Splitu. U našem slučaju prema Splitu. Mi čak imamo nekad taj hitni medicinski prijevoz. Imamo hitni medicinski, nije problem ništa, znači što se tiče helikoptera, ali problem je što se tiče zaraznosti samog pacijenta. To je zatvoreni sustav, svi udišu isti zrak i piloti, pitanje je kontagioznosti samog pacijenta. Jasno da taj pacijent mora biti u svojevremenoj izolaciji, unutar izolacije. Velika se priča razvila vezano za... I to bi bilo najbolje rješenje zapravo. Velika se priča razvila vezano za uzimanje uzoraka u drugim dijelovima naše županije. Neću vas pitati postoji li takva mogućnost, već ćemo pustiti ton od gospodina Lakića, ravnatelja našeg županijskog zavoda za javno zdravstvo, čisto da podsjetimo, pa ćemo to kratko prokomentirati. U tijeku je, odnosno već ima nekoliko dana, je u tijeku edukacija radnika Doma zdravlja Dubrovnik vezano uz znači, uzimanje uzoraka, slanje i znači, mora se naučiti ljude kako se uzimaju uzorci, kako se pakiraju i šalju dakle, za Zagreb i treće, kako se oblači i svlači zaštitna oprema. Dakle, tri vrste edukacije postoje. Također, tijekom idućeg tjedna ćemo krenuti sa edukacijom radnika Doma zdravlja Korčula i Doma zdravlja Metković da se i na tim lokacijama omogući uzimanje briseva putem automobila, znači ovaj drive-thru model.
Evo ga, čuli smo gospodina Lakića, dakle kaže razmatraju se različite mogućnosti. Koliko bi vama olakšalo kad bi se moglo u drugim dijelovima županije testirati? Pa apsolutno bi se odteretili naši liječnici koji su recimo danas uzeli 73 uzorka, jučer gotovo 40. Jasno da je to određeni napor i fizički jer su ljudi u zaštitnoj opremi. I apsolutno bi se moglo u manjem vremenu veći broj ljudi testirati u različitim dijelovima županije. Spominjali smo ranije i osoblje opće bolnice Dubrovnik. Čak i prije cijele ove pandemije razgovarali smo dosta često o tome da je manjak liječnika i slično. Rekli ste nedavno, baš u izjavi za našu televiziju, kako je došlo i više liječnika i specijalizanata. Oni su negdje smješteni, jel tako? Oni su na sigurnom, nisu u okolici, jel tako? A čujte, relativno vam je što je sigurno. Ako imate jednog infekta i neki kvart, negdje neko susjedstvo vam ne mora biti, što je iskustvo iz naše grada i naše županije pokazalo, da je često bolnica i sigurnije mjesto nego neki privatni objekti. Koliko je liječnika došlo specijalizana? 63. 63 ih je došlo? 63 ih je pozvano, došlo ih je otprilike toliko. Oni koji nisu imali iz Dubrovnika ili nisu imali obiteljske uvjete boraviti su smješteni u zonu hotela Imperial. Evo, na to sam danas cilje, zahvali. To sam s gospodinom Matkovićem dogovorio i prije dolaska, jedno desetak dana prije dolaska tih ljudi. Ostali su kod kuća, kod nekakve rodbine i u iznajemljenim stanovima ovim koje je opća bolnica već koristi nekoliko godina. Kako to da su došli sada ti ljudi? Dakle, to je sukladno naputku ministarstva, odnosno nacionalnog stožera, da se ljudi jave u matične ustanove. Dakle, preraspodjela. Dio ljudi je da budu na raspolaganju. Što znači biti na raspolaganju? Znači da i oni se isto tako rotiraju. Njih vam je u akciji recimo 30. Znači oni nisu svaki dan angažirani, po 15-7 dana, ovisno koji mjesec se rotiraju. Znači svojevrsna ispomoć, je tako? Oni su ispomoć, točno, i rotiraju se tako da se izbjegne ova situacija sa inkubacijom i tako slično. Znači oni su smješteni, imaju obroke zahvaljujući ili od strane ustanove, a naravno i zahvaljujući našim ovim sugrađanima koji se bave ugostiteljskom djelatnosti. Dakle, oni to donose i nisam imao zaista nijednu primjedbu od tih mladih ljudi što se tiče smještaja i hrane. Slično i sa medicinskim sestrama. Također, nekima smo našli privatni smještaj, nekima smo našli, evo danas sam se zahvalio, dolje u Solitudu, isto jako lijepi objekti. Tako, evo, bar toga zaista nismo imali ni jednu primjedbu, bar do mene nije došlo. Ili do vas medija, evo da se neko žele. Za sad nije, vidit ćemo što će biti. Idemo na kratki predak pa se vraćamo u studiju. Zlatni kavec smeta vremena. Natrag smo u studiju 1.1. Gost je ravnatelj opće bolnice Dubrovnik, Mario Bekić. Evo, razgovarali smo ranije osoblju. Zanimljivu je odluku danas donijela vlada, kažu kompletan veto na zapošljavanje osim u zdravstvu. Hoćete li vi imati takvih možda potreba, prilika za zapošljavanje? Znači, imamo potreba i već nam se javlja ljudi koji su ostali na drugom mjestu bez posla, mislim na nemedicinske djelatnike u kojih je poznata stvar o čemu stalno govorim. To je pomoćno osoblje, to su djelatnici kuhinje, djelatnici higijenskog servisa. Tu smo zaista bili ne najlošiji u Hrvatskoj, nego nemjerljivo najtanji sa tim osobljem. Znači, zapošljavat ćete sada? Jasno da hoćemo. Naravno, nije sada popularno razgovarati o tim temama, ali što je sa dugom bolnice i slično? Dug bolnice dug bolnice nam trenutno ne zadaje probleme iz razloga što je bila jedna financijska injekcija prije 15 dana kad je ovo sve počelo od strane Vlade Republike Hrvatske preko HZZO-a. Bolnice su dobili određen novac. Mi smo tu najbolje prošli, pa nas neki ne vole zbog toga u drugim mjestima. Ali ti moraš znati da sam ja dobio 115 milijuna kuna duga u miraz kad sam postao ravnatelj, a oni su imali za 0 kuna start. Dakle, mi smo dobili 84 milijuna kuna. Toliko su iznosili dugovi opće bolnice Dubrovnik prema dobavljačima za potrošni, znači materijal, lijekove i slično, iznad 365 dana. One, svih još sudski postupci stoje.
postoje. Vjerovatno će biti nekakvih revizija i nekakvih razgovora. Već smo s nekima stupili u kontakt. Neki su taj prsten koji su imali popustili. Tako da danas manje više se opskrba nesmetano odvija. Mogu čak reći neke stvari i lakše nego kad je bilo prije COVID-19 infekcije. Bojite li se da će se dugovi opet nagomilati? Rekli ste, ovo su oni koji su bili preko 365. Ne bi trebalo biti dugova jer manje radimo. Manje su i dugovi. Manje drugih stvari. Što se zapravo uopće događa sada u bolnici? Kako idemo, imamo hitni program, dakle, hitni program da kao da je blagdan, da kao da je subota, nedjelja, jasno uz prošireni nekakav hitni program koji se odnosi na neke zahvate koji ne mogu čekati, kao što su vaskularni zahvati, kao što su malignomi, onkoterapija, dakle neka proširena hitnost. Pregledi i ostalo se obavljaju pregledi samo ti hitni? Pregledi se obavljaju prema procjeni. Što je hitno, što je nije, ali sami pacijenti zapravo znaju što je za njih hitno, što nije. Dobro, svakako dobra je vijest da nije preopterećena bolnica još uvijek. A u međuvremenu se sprema... broj ljudstva, je oko 200 ljudi je uvijek u bolnici. Sprema se studentski dom, hotel Sumratin, kako je stanje, hotel znate li hoće li ići pacijenti tamo? Hotel Sumratin je bio spreman već davnih dana da pacijenti tamo dođu, međutim smo procijenili obzirom na lokaciju, obzirom na blizinu kuhinje i vešeraja iz vrtića, obzirom na uvjete čišćenja i prostor, ogromni prostor, mogućnost separacije pacijenata koji imaju COVID-19 i ovih koji ga nemaju ili nemaju ga još dijagnosticirani uz potrebu ove treće ambulante od strane trijaža od strane doma zdravlja, odnosno primarne zdravstvene zaštite, uz jasnu potporu privatnog zdravstvenog sektora. U ovom trenutku su to sestre poliklinike Glavić. Mi davamo specijalizante, Marimed isto u pripremi i još neki zdravstveni djelatnici koji nisu uključeni u rad ovoga zdravstvenog sustava nacionalnog. Dakle, s te strane imamo tu priču zaokruženu. Što se tiče financiranja opskrbi, to je završeno. Znači, studentski dom? Tako da, studentski dom. Ja mislim do subote da ćemo biti u studentskom domu kao jednoj izdvojenoj jedinici opće bolnice Dubrovnik. Samo ćemo podsjetiti tko će sve ići tamo. Dakle, ljudi koji studentski se ne mogu dom, samo ljudi najprije koji imaju COVID-19 pozitivni, ali koji se ne mogu, nemaju uvjete kod kuće samoizolacije, ili sami žive, ili ne mogu sebi osigurati opskrbu, ili ljudi kojih ima više u kućanstvu, a opet se ne mogu samoizolirati, da i koji imaju blažu kliničku sliku, dakle, oni će ići tamo. S druge strane, oni koji nemaju COVID, a koji moraju ići u samoizolaciju, koji opet nemaju uvjete održavanja te samoizolacije, će također ići u isto jedan dio. I na posljedku ljudi sa blažom kliničkom slikom koji čekaju ta 24-satni test pozitivan i negativan, također idu tamo. Na ovom prvom koraku, koliko bi ljudi procjenjujete da bi moglo poći već u subotu tamo, u studentski dom? Ne vjerujem da će to biti više od 10. Zaista, u ovom trenutku smo tako procijenili i tako imamo neke vijesti sa terena. Imate li neke procjene možda kako bi moglo biti stanje što se tiče broja oboljelih, očekujete li nagli rast? Naravno, vi ste u bolnici, vi vidite pa u kakvom su stanju ljudi koji imate, dolaze. Da, dva kad vam se čini da je ono, da je malo više ljudi da pristiže. Međutim, velim, ako ovo je situacija zapravo ružno je reći, ali koji priželjkujemo, koji zapravo svi u Hrvatskoj priželjkuju, kontrolirana situacija. Dakle, linearni rast, ne eksponencijalni svakako. Tako je. Dobro, naravno, pojedini projekti su morali stati, ili tako, sada zbog koronavirusa? Nisu stali. Govorim projekti generalno. Opet, osim zdravstvu, ovi u zdravstvu, opet nisu stali. Dakle, i projekt Metković, i projekt dnevne bolnice, i nabavke opreme, i oftalmološka sala, i pedijatrija. Dakle, svi ti projekti idu za sada nesmetano jer smo u ovoj papirnom dijelu. Nikakvih problema niste imali za sad, ipak su institucije sada zauzete sa nekim drugim stvarima. Počujete, to je sve informatički posao, tako da ne znam čime bi trebali biti zauzeti. Ako je informatika teška, onda... Od prvog mjeseca ove godine je krenuo teći rok, ili tako? E sad, kako je stanje, kako je sada procedura kad možemo očekivati neke konkretne stvari? Pa trebali su, čujte, radovi, ako ne bude nekih žalbi i problema, recimo građevinski radovi, mogu već kroz kalendarsko ljeto će sigurno početi u Metkoviću, sukladno odlukama nacionalnog stožera i vlade.
To su ja dobre govorim vijesti. I sa pozicije nekakve opće bolnice Dubrovnik i onoga što ja imam sa našom službom nabave i našim ljudima koji se bave sa EU fondovima. Idemo na još jedan kratki predah pa se vraćamo u studiju. I natrag smo u studiju i nastavljam razgovor sa ravnateljem opće bolnice Dubrovnik, Marijom Bekićem. Evo, sad su konferencije za medije pomaknute, dakle neće ići svaki dan, iće svaki drugi dan. Što vi mislite o toj odluci, odnosno hoće li vam to olakšati, otežati? Ipak pa ćemo ne, vas ja, i mediji ja sam u bolnici prije i poslije, tako da mi to ne znači ništa. Nisu vam naporna pitanja novinarska? Ne. Javljate se na telefone, dolazite gostovati. Znači, dakle, je bilo je, evo, vi sami znate, znači, takav je dogovor upravo da bi se riješile nekakve dezinformacije koje idu mimo medija, mimo nekakvih, hajmo reći, kontroliranih puteva pružanja informacija. Imali smo, recimo, situaciju ono, razno raznih priča, pozitivan ovaj, pozitivan onaj, masa krije se nešto i tako da je ružnih stvari. Prvih 2-3 dana zaista je bilo potrebno dovesti tu cijelu situaciju sa informiranjem u jedan red i to za sada zaista radi civilni stožer i mislim da se to ne može bolje u ovom trenutku ni raditi i da zapravo vi novinar zaista postavljate korektna pitanja, jesu li ona ugodna, neugodna. Ja nisam primijetio da je bilo nekih namjernih, neugodnih pitanja, bar prema meni, a i prema drugima na koje se nije mogao dati odgovor. To je lijepo. Ili se provjeriti u 24 sata. Ovi moji svi neugodno je možda bilo oko ove gospođe Zmetkovića, poslije se dokazalo da je najveći dio toga bio nesporazum, ostatak da je izmišljen. Da, što se to dogodilo? Da, možete reći otprilike. Pa znači, imate točan protokol, ja sam ga donio ovdje, dakle to smjernice za upućivanje bolesnika sa akutnom respiratornom infekcijom, OB Dubrovnik. Kako znači, pacijent se mora najaviti obiteljski telefon u obiteljskom liječniku, ukoliko ima simptome, ukoliko nema obiteljskog liječnika, onda punkt pripadajućeg doma zdravlja. I taj obiteljski liječnik, znači, ga treba ili uputiti ili zvati obiteljskog liječnika. Ako ne može ni to, onda dolazi na trijažni punkt. Pacijentica je došla, dakle, nije bila sukladno ovome preporučena. Preporuka išla mailom, mail možete i ne morate pročitati, ovisno o raspoloženom vremenu ga čitate. Mail nije, dakle, sredstvo komunikacije, već je telefon. Ona se, tako reći, pojavila nijotkud, oni su je pregledali, nije imala simptome, nije imala temperaturu, dakle, u trijažnom punktu. Dakle, nije imala temperaturu? Ne, nije imala temperaturu, ima sve sam vidio dokumente. I tu je njima bila čista situacija. Problem bio zaista što je gospođa iz Metkovića i došla i u vrijeme kad se moglo to testirati. Nije javljeno odakle je gospođa. Evo, da je bilo javljeno da iz Metkovića bila bi isti trenutak testirana. Jer ne možemo, je baš ljude, ne možemo baš ljude prema njihovoj odluci testirati, nego prema procjeni liječnika. Imali simptome, među kojima je temperatura, 50.000 stanovnika i testirali, je li tako? One simptome koji su bili povezani sa COVID-om, gospođa nije imala i negativne. Negativne, dakle, stigli su njezini rezultati. Na tiskovnim konferencijama ste predstavljali i uspješne suradnje sa dizajnerima, sa sveučilištem. Koliko vam uistinu znači te maske koje rade? Imali smo i mi također upita, ljudi su zvali, pitali ukoliko treba sašit, kome da predaju te maske, treba li vama bolnici maske? Čujte, prvi dana je svakako trebalo većem broj ljudi maske, ne najnužnije baš te koje su šivane. Međutim, nakon one jasno daju sama kao za sebe, ne pruža ukoliko dvije osobe nisu pokrivene maskovi, ovisno koliko ima slojeva. Dakle, različitih je bilo tu maski, dvoslojnih, troslojnih. Jasno što je ona deblja, ima više slojeva, pruža veću sigurnost. Isto kao ove maske naše kiruške ne štite jednako kao one maske sa filterima. Tako da u ovom trenutku možemo reći stvarno da imamo dovoljno maske, da ima i stože dovoljno maske, da su te maske podijeljene, da se pojavile bile i u apotekama, da i bolnica isto sukladno svojima mogućnostima podijelila te maske kad ih je zaista, kad nismo znali hoće li ih doći, neće li ih doći, vrlo smo se ponašali kao odgovorne, socijalno odgovorna ustanova jedna. Dali smo svima kojima smo mogli dati u tom trenutku. Danas mogu reći da nešto malo više imamo i da se više ne plašimo u ovom trenutku, da se sustav aklimatizira. Tih neće biti nestašica. Desetak dana ja ne očekujem. Evo. Nedavno vam je obnovljen mandat na čelu bolnice. Kakve su bile prethodne 4 godine? Pa 4 godine prethodne su bile u izvanrednim uvjetima. Izvanredne. Izvanredni uvjeti i uvijek. Pa uvijek, evo, ako pratite sad kad polate malo
ove medije, vidjet ćete uvijek da sam isticao to da Dubrovačka bolnica za razliku od svih drugih zdravstvenih ustanova u Republici Hrvatskoj u drugim županijama je stalno u jednim izvanrednim uvjetima i to se nije promijenilo. Pa nam je možda zato ova COVID i lakše pa, ajmo reći. Pogotovo sa tom injekcijom koju ste dobili. U odnosu na KBC-ove koji rade dosta ljudi u laboratorijskim uvjetima, imaju svoje uže specijalizirane poslove, tamo ravnatelj ne mora gledati nekoga u nekoj drugoj ustanovi, kao što ja moram, nedjeljom ljude koje boli nekoliko mjeseci, kuk koljeno koji dakle, nisu hitni, znači naša ustanova je preuzela posao i dijela primarne zdravstvene zaštite. Tako da recimo u ovom trenutku kroz godinu od kad se otvorio objedinjeni hitni bolnički prijem imali smo oko 70 pacijenata, toliko nismo imali prije ni ljeti. Dakle, bojite li se da će sada liste čekanja biti još daleko veće, duže? Ne bojim se kad ovo završi, to će doći na svoje mjesto. Oni koji imaju potrebu neće biti uskraćeni. Uh-huh. I naravno znači, hitni postoji slučajevi svakako idu. To je ono hitni prijem, ljudi nemaju razloga da ne dođu u bolnicu, da im se ne pruži zdravstvena zaštita koju trebaju. Sad ćemo poslušati izjave župana i bivšeg gradonačelnika što su rekli ovoma prije 4 godine kad se tek izabrani na mjesto ravnatelja. Sumnjam da će vas nešto posebno šokirati, ali će biti zanimljivo poslušati. Pa mi smo imali situaciju da nam je bolnica bila doista oteta i da je bivša vlada postavila svoje vodstvo bolnice, iako je županija osnivač. Sad se bolnica vratila županiji, nažalost s istim problemima s kojima je bila uzeta u sanaciju i sad to moramo s ministarstvom rješavati. Mi smo imenovali upravno vijeće, VD ravnatelja, koliko znam potvrdio ga je ministar, dakle on počinje raditi. Vidit ćemo naravno u kakvom je stanju bolnica sad, kako najbolje voditi bolnicu u buduće i sreća je da je to jedno neslavno razdoblje od nekoliko godina za nama. Pa oni moraju pitati što žele. Ja sam jučer u govoru u županijskoj skupštini rekao da ćemo podržati bolnicu. Gospodinu Bekiću sam i dao specijalizaciju, izabrao sam ga da dođe raditi dok sam bio ravnatelj bolnice. Prema tome, bolnica je moja osnovna ustanova. Od grada će imati suradnju, ali županija kao vlasnik i gospodin Bekić kao ravnatelj moraju odrediti koji idu smjeru. Nisu u lakoj situaciji, bolnica svaki mjesec stvara više milijunski gubitak. Ministarstvo zdravstva i županija imaju 70 milijuna kuna minusa. Mjesečno je negdje oko 3 milijuna kuna bilo nedostajućih sredstva, mislim da se neće promijeniti ništa bitno. Po novom, jer koliko vidimo, ministarstvo zdravstva i HZZO nemaju dodatne sredstva. Znači, zadatak nove uprave je da pokuša napraviti nešto drugačije. I kaže bivši gradonačelnik da pokuša napraviti nešto drugačije. Što kažete na ove izjave? Prisjetite se malo vremena prije 4 godine. Pa evo, uvijek je, početak je svaki vrijedan. Imate već manju potporu ukućana jer to nosi određeni rizik. Već ili manju, nisu bili za to da budete nisu bili roditelji, supruga. Bio sam voditelj odjela ortopedije i traumatologije. Oni su rekli što ti fali, ostani tako. Međutim, uvijek postoji ambicija da se nešto više i bolje napravi. I zaista jesmo, zaista infrastrukturni projekti opće bolnice Dubrovnik su svi realizirani u roku i sukladno planu. I oko objedinjenih hitni bolnički prijem i poliklinika za mentalno zdravlje djece koja je jedini takav projekt privatni opće bolnice Dubrovnik uz potporu blagih dijela i drugih pojedinaca. Evo, dnevna bolnica ide, cijeli niz infrastrukturnih projekata je već na papiru završen. Dakle, ništa tu nije. Uspostavili smo jedan partnerski odnos sa gradom Dubrovnikom na korist svih zaista stanovnika i korištenja naših usluga i s te strane možemo biti ponosni i na našu opremljenost, razinu kvalitete koju opća bolnica Dubrovnik pruža i na one djelatnike i liječnike i sestre i drugo nemedicinsko osoblje koje su zaposleni u našoj ustanovi. Naši sugrađani mogu zaista reći da imaju jednu neki se ne vole to možda nekad i našaliti, ali zaista jednu visoku razinu zdravstvene zaštite.
Zanimljivo je bilo kad je bilo u tijeku sam izbor za novog ravnatelja Opće bolnice Dubrovnik, pa kažu gospodin Mario Bekić jedini je kandidat, pa naravno tko bi se natjecao za takvu jednu poziciju, jer je u tom smislu izazovan. Nisto biti ravnatelj u Dubrovniku i u Zagrebu. Nije zaista isto, potpuno su drugi problemi. Vi morate primiti i razgovarati i razumjeti svakog djelatnika koji ima bilo kakav problem ili razlog za nezadovoljstvo. Isto tako morate razumjeti i pacijenta. Evo ja svako jutro ovih par dana primam dakle, naše medicinske sestre koje rade direktno sa COVID pacijentima. Zaista, otvorili smo tu jedin za psihološku pomoć, one će doći sutra ujutro, doći još ovi drugi koji su na ovim miješanim odjelima. Prošetamo se kroz cijelu bolnicu, ja, moj zamjenik dr. Lokalni, glavna sestra Kristina Muhoberac, pomoćnik za kvalitetu dr. Đurić je već dovoljno angažiran u prvoj liniji borbe sa COVID-19, tako da zaista evo, ova uprava je na prvoj liniji. Držite sve pod kontrolom, znači? Ja se nadam da držimo. Ministar Vili Beroš ostavio je dosta jak dojam na sve nas od kako je počela cijela ova priča sa koronavirusom. Mislim da nema osobe koja može ostaviti negativan komentar ili ispričati nešto negativno o njemu. U kakvom ste vi odnosu s njime? Jeste li u kontaktu? Pa, ministar Beroš je bio prije pomoćnik ili tajnik, nisam siguran točno koja je funkcija, za bolničku djelatnost. Mogu reći da je to uz korektan odnos koji sam imao sa profesorom Kujnišem, naime, zaista čovjek, što sam rekao, uvijek smo bili u kontaktu. Ništa manje nisam imao kontakt sa sadašnjim ministrom dok on to nije bio, dok je bio u ministarstvu. Jedan korektan čovjek koji uvijek znao saslušati i reći da u pravu ste, što meni uvijek puno znači. A i svima znači kad mu neko reče da je u pravu. Mi smo se, ja se danas evo zadnji put čuo s ministrom poslije podne u vezi jedne stvari koje isto radimo za naše ljude u vezi COVID-a, tako da evo. Jel ne možete što god najaviti? Pa nećemo o tome. Sad, nema kad ekskluzive. Bude vrijeme, nema, večeras nema. Morat ćemo vas u zdravstvu nema ekskluzive. Ekskluziva je samo kad imate čist broj i čist nalaz. Gospodin Kujundžić dolazi često u Dubrovnik. Hoće li dolaziti u budućnosti? Dosta je bila i snažna vaša suradnja u smislu one liječničke pomoći. Razišli smo se prijateljski. On više nije ministar, ali ja sam ga znao i kad nije bio ministar. Dakle, isto kao gospara Beroša, isto sam ga znao, dakle, kad nije bio ministar, oba dva su liječnicu, toliko je ta suradnja, ne može se ni prekinuti, isto kao recimo odnos, ne znam, sa gospodinom Lakšićem, on je liječnik, mi smo kolege i nema s te strane nekih dubljih razmirica, nikad ih ne bi trebalo biti među kolegama. Dobro, to je pohvalno svakako za kolege. U gradskom vijeću ste, sad vas imamo priliku vidjeti, u biti odavno vas imamo priliku vidjeti u takvoj jednoj političkoj poziciji, kako vam se čini sve skupa sa digitalizacijom, modernizacijom i tako dalje. Pa mi za digitalizacija korak zaista naprijed i dalje daje jednu brzinu i bolju preglednost odlučivanja. Jeste li počeli sebe doživljavati kao političara? Nije mi to namjera. Ja i dežuram kao liječnik i puno se tu uložilo truda i kroz magisterij, znanstvene radove i doktorat i docenture. Ovo me usporilo sada. Papiri su mi u povjerenstvu za izvanrednog profesora, tako evo i to sam trebao realizirati ovih dana. Ali što je tu je, svak mora svoju žrtvu položiti. Normalizirat će se sve. Tako je to žrtva, i nije žrtva. Za kraj jedna pozitivna prognoza. Kad mislite da bi sve moglo se manje više normalizirati? Pa ja se radujem dolasku ljeta i svaki sunčani dan vidim da zaista dava ovi sumorni dani nekako nadovedu i više pacijenata, ali vjerujem da će dolazak ljepših dana dati sukladno svjetskim prognozama, iako ne možemo ništa garantirati, i bolju situaciju u našoj zemlji i u našoj županiji, pogotovo glede barem malo manji broj oboljelih. Svakako manji broj oboljelih. Dobra discipliniranost, negdje tako, šesti mjesec treba biti u redu. A ćemo reći za kraj isto, ostanite doma. Pa ćemo se vidjeti u šestom mjesecu. Evo, pozivam zaista sve vaše gledatelje da se pridržavaju uputa koje im daje nacionalni i županijski stožer civilne zaštite, da one nisu bespotrebno date, i večeras ste čuli isto dio razloga zašto se to radi, i koriste zaštitna sredstva, osobnu higijenu, držite pristojan socijalni razmak. Nemojte raditi ono što metra, ne biste, evo tu je i maska za ovakav jedan kontakt, međutim zaista ima ljudi u bolnici koji rade za vas, zdravstveni djelatnici su na svim svojim mjestima i za sada možete spokojno spavati. Hvala vam lijepa na gostovanju večeras. Hvala vama i vašim gledateljima.
Poštovani gledatelji, hvala i vama na pažnji. Podsjećam da su sutra izvanredne vijesti u 12.30, s obzirom da je konferencija također maknuta sa 11 na 12.30. Hvala na pažnji još jednom i ostanite uz program Dubrovačke televizije.